Soundset Danas od 18 sati. Promo politikus prije svega. Središnja informativna emisija. We really have to set our priorities and know what matters for us. Idemo dalje, kako se to kaže. Najbrže i najnovije informacije. Nema vremena za bilo kakve floskule. Prvi na mjestu događaja. Ovo će biti tsunami dobrih namjera. Gospodin laže. Pa žao mi zbog toga. Evo, to je sve što mogu reći. Uvijek u centru zbivanja. Ja ministru vjerujem i nadam se da mu neću morat dugo vjerovat. Ljud nisam, ali razočaran jesam. Kada vlast broji i kad policija broji, narod i građani će uvijek, kulturno ću reći, loše proći. Soundset danas od 18 sati. Vlada rebalans predstavila kao uspjeh fiskalne politike. Čačić ostaje na čelu HNS-a. Vesna Pusić preuzela drugo mjesto u Banskim dvorima. Sanader do utorka čeka presudu za mito i korupciju. A Hrvatska očekuje oslobađanje Gotovine i Markača. Soundset danas. Prihodi državnog proračuna rastu za 1,4, a rashodi za 1,5 milijardi kuna, dok će se manjak proračuna povećati za 100 milijuna i zadržati na razini od 10 milijardi kuna. Zaključak je to koji su vladajući poslali na drugu stranu Markova trga u Sabor. Premijer Milanović sumirao je iznesene podatke. Proračunski deficit je 3%, prošle godine je bio preko 4%, rashodi su po prvi puta smanjeni, prihodi su planirani vrlo racionalno, čak konzervativno, na kraju su nadmašeni, ali su nažalost i rashodi nadmašeni u odnosu na početne projekcije. Dodao je i kako građani moraju shvatiti da je dosadašnji teret javne potrošnje neodrživ. Da nam je gospodarstvo ove godine kao i svima drugima palo, a da je proračun u velikoj mjeri ostao isti. To netko treba na kraju dana platiti. I to je ono što ću uporno ponavljati hrvatskoj javnosti, hrvatskim građanima, koliko god netko rekao da je to širenje, ne znam, depresije, nije. To je jedan racionalan i hladan pristup problemima koji su vrlo hladni. Ipak Milanović je zadovoljan dosad obavljenim. Dobar posao što se tiče konsolidacije, štimanja brojki, prihoda proračuna, ali ovo je kraj početka našeg posla. Početak, kraj početka. Dakle, ovo je dobro obavljeno, ali bez rasta i radnih mjesta i investicija, ovo neće biti dovoljno. Na sjednici je bilo riječi i o pripremi projekata za Evropsku uniju. Usputno, bacajući kritiku prethodnoj vladi, ministrica vanjskih poslova Vesna Pusić istaknula je kako nam je to najslabija točka. Imamo ogromne šanse, a nismo naslijedili ništa od prošle vlade i u ovo kratko vrijeme treba izmisliti sve što ćemo kandidirati za financiranje i moje mišljenje je da je iznimno važno da na tom momentu gdje nam stoji u 7 godina potencijalno 13,7 milijardi eura ne smanjujemo sredstva koja su potrebna za pripremu projekata. S kritikama upućenim svojim prethodnicima vladajući tu nisu stali. Jučer je u Saboru nekim ljudima trebalo objašnjavati što je to LNG terminal, rekao Milanović. I da to nije ringišpil koji gradite pa onda okolo prodajete žetone, nego da morate osigurati izvore, sirovine. I to je glavni naglasak razgovora u Kataru. Dakle, da nam netko jamči, a to se u civiliziranom svijetu rješava ugovorima, to neki dalje ne razumiju u Hrvatskoj, da će vam 25 godina isporučivati sirovine. Dakle, nama treba dobavljač. Mi ne možemo plin dovoziti s Bumbaka ili s Jaruna. I kad se još tu povežeš s Poljacima koji na Baltiku imaju takav terminal, onda je to zaokružena evropska priča, zaključuje premijer. Da je posjet Kataru bio vrlo uspješan za Hrvatsku, smatra i predsjednik Hrvatske gospodarske komore, Nadan Vidošević. Osvrćući se na Radimira Čačića, rekao je da je nezgodno što čovjek koji je sve ispregovarao više nije na toj funkciji, no u tome ne vidi neku prepreku. Veće je pitanje u kojoj mjeri smo mi do kraja na svim hrvatskim razinama i hrvatskim strojama spremni ići u jedan takav objektivan, veliki, složeni projekat koji je od strateškog interesa za barem četvrt stoljeća ako do njega dođe. Ako se krene u izgradnju LNG terminala vrijednog 600 milijuna eura, tada se otvara niz drugih pitanja, napomenuje Vidošević. Riječ je o transportu i provozu tog ukapljenog plina, kao i o gradnji niza objekata vezanih za LNG. Soundset danas. HNS
Danas je na predsjedništvu odlučio da unatoč jučerašnjoj ostavci na funkciju vladi Radimir Čačić ostane čelni čovjek stranke. Pravni sustav jasno luči kad se radi o nečasnom kaznenom dijelu. Ovo takvo dijelo nije. Ovdje se radi o nehadu i sa stanovišta mog integriteta političkog i moralnog. Ja tu nemam nikakvih dvojbi, a sasvim sam siguran da je to jasno i svakom ozbiljnom i dobronamjernom hrvatskom građaninu. A kad Čačića pozovu na izvršenje zatvorske kazne? To postoji naravno potpuno jasna statutarna norma. Po statutu Hrvatske narodne stranke, predsjednika stranke zamjenjuje potpredsjednik sa najvećim brojem glasova. A to je aktualna potpredsjednica Vesna Pusić. Do ožujka sljedeće godine održat će se stranački sabor na kojem će se birati novi predsjednik. Pusić također, kao što se očekivalo, uskače na mjesto prvog potpredsjednika vlade. Ivan Vrdoljak preuzima Čačićevu funkciju ministra gospodarstva, dok na Vrdoljakovo mjesto kao nova ministrica graditeljstva dolazi Ana Taritaš Mrak. Ivan Vrdoljak kaže da je spreman preuzeti ministarstvo gospodarstva, zahtjevan resor koji je zadužen za izvlačenje zemlje iz blata u kojem se nalazimo. Ako vi kažete da je to najzahtjevnija uloga, ok, znam što se događa u ministarstvu gospodarstva. Bili smo i tako u dnevnoj ili više tjedno kontaktu i do sad ministar Čačić i ja, i tako da ne uopće ne dvojimo u tome da ćemo odraditi svi zajedno, svi oni ljudi koji su danas tamo, a u konačnici čitava vlada, dobro posao. Odlazak prvog potpredsjednika komentirali su i članovi vlade. Doduše, njegov omiljeni kolega Slavko Linić nije imao komentara. Broj jedan, nisam predsjednik vlade i svoje mišljenje zadržavam za sebe. A predsjednik vlade će odgovoriti na to i mislim da ima rješenja. Prema tome, kadrovske politike se dogovaraju na razini najviših rukovodstva. Sve ostalo bi bilo neozbiljni komentar. Ministar znanosti Željko Jovanović vjeruje svom šefu. Hrvatska vlada je dovoljno jaka da niti jedan odlazak ne može poremetiti rad vlade. Nezamjenjiv je samo jedan čovjek, premijer. Presudu je komentirao i predsjednik Ivo Josipović. Riječ je o sudskom postupku koji je možda išao nešto brže nego što smo mi na to navikli, ali koji je u granicama zakona. Rekao je da je upravo on bio taj koji je priopćio vijesti Čačiću da će morati u zatvor. Kaže, Čačić reagirao ljudski. Josipović se slaže s premijerom i ne smatra da će ostavka prvog potpredsjednika značajnije utjecati na rad vlade. Komentirao je predsjednik i spekulacije da bi ga on mogao pomilovati ukoliko bi slučaj dospio u ruke hrvatskog pravosuđa. Mađarski predsjednik naravno može dati pomilovanje za odluke svojih sudova. Naš ili bilo koji drugi predsjednik ne može davati pomilovanje za događaje u nekoj drugoj zemlji, za presude drugih sudova. Tako da kada bi se to i dogodilo, to bi imalo efekt samo za područje Republike Hrvatske, a to naravno nema smisla. Osim toga, zakon sudske presude treba i poštovati, one imaju svoj broj značaj i pravni i moralni. Soundset Danas. Zar je stvarno došao taj dan? Vjerojatno da ne padne u drugi plan zbog presude generalima, Ivo Sanader o svojoj će budućnosti slušati u utorak. Presuda u optužnicama za primanje mita od Hypo banke i MOL-a na rasporedu je u utorak. Odvjetnik bivšeg premijera Čedo Pradanović iznio jutros završnu riječ obrane. Optuženi gospodin Sanader nije bio glavni pregovarač u dodjeli kredita, da nije primio proviziju za isto. S obzirom na tijek događanja i način isplate provizije, a prije svega na dostupnost dokumentacije i novca, postojao je svakako širi krug osoba potencijalnih primatelja provizije. Tu dakle ne aludiram samo na gospodina Granića, nego i na osobe iz banke. Na zahtjev tužiteljstva da se Sanaderu dosudi maksimalnih 15 godina zatvora, Prodanović za svog klijenta traži slobodu. Sanader pak tvrdi da je neki dan anonimno dobio podatke iz kojih proizlazi da je Bajić u dosadašnjoj istrazi protiv njega postupao nezakonito. Vidi se da je iz policije, vidi se analitička obrada, znam, dobio sam prije kao premijer takve analitičke obrade, točno je napravljena onako po obrascu kako se rade analitičke obrade. Obaviješten sam da će ona biti ili da je već dostavljena i saborskom odboru za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Ja očekujem da će saborski odbor to ispitati kao što ispituje ovo i da će nas obavijestiti je li to točno. Bivšeg se premijera, podsjetim, u ovim slučajima tereti da je dobio 10 milijuna eura mita za predaju INE mađarskom MOL-u, ali i da je u vrijeme rata primio proviziju od Hypo banke za omogućivanje povlaštenog položaja pri dolasku na hrvatsko tržište. Soundset Danas. Čačić
čak 100.000 ljudi očekuje se sutra na glavnom zagrebačkom trgu, odakle će se pratiti prijenos presude generalima Anti Gotovini i Mladenu Markaču. Njih je Haški sud prije godinu i pol dana osudio na 24, odnosno 18 godina zatvora za ratne zločine, a nakon žalbe obrane sutra se očekuje konačna presuda. Već sad su se zagrebački branitelji okupili ispred zida Boli na Mirogoju, gdje je počelo bdijenje za slobodu. U 19 sati u Zagrebačkoj katedrali počinje misa. I po ostatku zemlje održavaju se mise. U Rijeci su se građani okupili na mostu branitelja te krenuli prema Trsatu. Udruge proizašle iz Domovinskog rata Primorsko-goranske županije pridružuju se inicijativi 120 braniteljskih udruga Republike Hrvatske u održavanju mirnog skupa potpore našim herojima Gotovini i Markaču. Osim sudjelovanja predstavnika naših udruga u Zagrebu, pozivamo sve građane, ljude dobre volje, domoljube, posebno hrvatske branitelje, članove njihovih obitelji da se pridruže skupovima širom Hrvatske. Damir Uskok iz koordinacije udruga proizašlih iz Domovinskog rata ističe kako su sva događanja mirna i civilizirana. Ovom prilikom ujedno molimo sve koji će se pridružiti skupovima da se suzdrže od svih mogućih eventualno negativnih pojava, da dostojanstveno uz ljudski kodeks ponašanja dočekaju presudu, da koriste isključivo nacionalno obilježja, znači hrvatski grb i zastavu. Samu presudu riječki će branitelji čekati na Delti i na Korzu. U Slavonskom Brodu također je organiziran prijenos presude. Brođani, kao i većina drugih, smatra da bi presuda trebala biti oslobađanje. Logično bi bilo da će biti oslobođeni, da će biti oslobođena kazna, jel? Da ovoga nema nikakvih grešaka, jer oni su rodoljubi i domoljubi. Branili su svoju domovinu i koliko sam ja upoznat, informiran o tomu da su oni radili uredno svoj posao vojnički, što najbolje u svakom slučaju. Oslobađanje, nadam se. Šta drugo? Nevini su dečki, to i to, ništa drugo ne reći. Građani Požeštine u ovim su trenucima na misi, a s neizvjesnošću očekuju sutrašnji dan. Pa ja mislim, ako bilo nekog pravila da bi ljudi trebali biti oslobođeni, ipak su oni stvorili ovu državu, borili se za nju i daleko od toga. Ja se nadam, ne samo ja, već cijela Hrvatska, da će biti presuda u korist generala. Strah me za njih, strah me da će biti osuđeni. A nadamo se, živimo u nadi da će biti bolje, a sad kako će biti, vidit ćemo. Jer ja sam Gotovinin i memoare čitao i pratio, jel, šta je sve prošlo i kako je prošlo i kak je bio ratnik i kakav je čovjek. Mislim da nije zaslužio to, a najgore što su ga izdali i dali, ništa drugo. Pa volio bi normalno da je sve oslobode i Gotovinu i Markača i to je to. Soundset danas. Nakon jučerašnje bure i komentara o presudi Ratku Čačiću, saborski su se zastupnici vratili svom uobičajenom poslu, međusobnom prepucavanju. Na dnevnom redu bio je zakon o lokalnoj samoupravi, odnosno župani kojima se smije ili ne smije dati da istovremeno sjede i u saborskim klupama. Oporba ih ne želi na dvije funkcije, a u tome ih je podržao i IDS-ovac Damir Kajin. No inicijativa mu se obila u glavu jer ga je HDZ-ov Josip Borić optužio za prevrtljivost. Čujem da želi biti župan, što je legitimno, samo čujem i to da želi to biti pod tuđom zastavom. Ako ne može pod svojom zastavom, znači pod zastavom IDS. A to se u Istri zove, gospodine Kajin, šete bandijere. A evo što Kajin misli o onima koji često mijenjaju mišljenje. Šete bandijera treba gledati na ovoj strani, jer vidjeli smo što se dogodilo nakon što je gospođa Kosor pala u nemilost. Gotovo cijeli klub koji je izabran njenom voljom okrenuo je leđa. Što se samih promjena zakona tiče, bude li prihvaćen, građani više neće moći inicirati referendum za opoziv gradonačelnika, barem ne u ovom obliku. Soundset danas. Ratujemo ti i ja, ko izradi Palestina. Nakon neuspjelih pregovora i otkazivanja temeljno kolektivnog ugovora, sindikati javnih službi i vladini pregovarači sutra ponovno sjedaju za stol. Ne postigne li se dogovor, budućnost za javne službenike će biti neizvjesna. Ako se mi u međuvremenu ne dogovorimo i ne postignemo dogovor za izradu novog temeljno kolektivnog ugovora 19.12. pošto ga je vlada otkazala, mi imamo otkazni rok 3 mjeseca, mi ga više nemamo. 11 predstavnika sindikalne scene borit će se za prava i novi ugovor, dok će vlada zbog krize, recesije, nedostatka u proračunu i dalje gurati rezanje božićnica, regresa, prijevoza i ostalih prava. Ja nikad nisam govorila da između dva zla biraš
manje zlo. Nego govorim ovako, jedno i drugo je zadiranje u naš džep, jedno i drugo je bolno. Ali ono što je procijenio samostalni sindikat zdravstva i socijalne skrbi, da bi bilo mnogo bolnije kada bi nam uzeli 10% plaća i to na mjesečnoj razini. I to je to. Najavila je to Spomenka Veršek iz zdravstva. Poznato je kako je kad je u pitanju školstvo čelnik matice sindikata Vilim Ribić stav drugačiji. On ne pristaje na odricanja. Dodajmo na kraju kako po novim pravilima igre vlada više ne mora postići dogovor sa svim sindikatima, već može s dijelom sindikata te dogovoreno primijeniti na zaposlene u javnom sektoru. Soundset danas. Stišava se bura oko akcije Hipokraci i stotina liječnika koji su u njoj sudjelovali primajući mito. I dok pacijenti strahuju da će ostati bez lijekova ili uputnica, struka upozorava da situacija nije crno-bijela. Leonardo Bressan, šef koordinacije liječnika obiteljske medicine Primorsko-goranske županije, iznosi zanimljiv zaključak. Tajnim objave takve istrage se, nažalost, poklapa sa pregovorima koji se vode između struke i državne osiguravateljske kuće HZZO-a i to je vrlo znakovito. Većina se liječnika uopće ne osjeća krivima, a Bressan podsjeća i da je svatko nevin dok mu se ne dokaže suprotno. Po zakonima Republike Hrvatske, predistražne radnje koje su u toku i istražne radnje govore o tome da još niko od tih liječnika nije niti optužen. Ne, oni su samo osumnjičeni, nisu optuženi, prema tome nisu nevini. Soundset danas. Već tradicionalno u Studentskom centru u Zagrebu otvorena je smotra sveučilišta. Budući studenti mogu doznati sve što žele o fakultetima i visokim školama u Hrvatskoj i inozemstvu. Ma jednim okom uvijek gledati, znači koji su to studiji gdje se, koje će vam omogućiti da se obrazujete da, za zanimanje budućnosti. Savjetovala je prorektorica za studente i studije sveučilišta u Zagrebu Blaženka Divjak, buduće Brucoše, a ujedno je dodala. Sigurno je lakše naći posao ukoliko studirate, znači, studijima koji su usmjereni prema prirodoslovlju, matematici, tehnici, informatici, ali isto tako medicini, biomedicini, farmaciji, znači to je cijeli jedan kontingent studija gdje se još uvijek relativno lagano nalazi posao, ali nije samo to važno, nego je važno da bez obzira na studij, student već i tijekom studije mora početi graditi svoju karijeru i dopunjavati svoje kompetencije. Skeptici će postaviti pitanje čemu diploma kada je na Zavodu za zapošljavanje više od 333.000 osoba koje ne mogu naći posao. Mislim da diploma u svakom trenutku, u svakom vremenu kroz povijest, ali danas znači puno. Možda je danas puno mladih ljudi na Zavodu za zapošljavanje, ali isto tako bez te diplome njihova mogućnost da uđu u svijet rada bila bi daleko manja. Svi mi, dakle, sa svake strane moramo pokušati napraviti nešto za mlade ljude. Ocijenila je tako zamjenica zagrebačkog gradonačelnika Bandića Jelena Pavičić-Vukićević. I dodajmo na kraju kako odgovore na sva studentska pitanja možete dobiti do subote kada smotra zatvara vrata do iduće godine. Soundset danas. Emisiju realizirao Teo Tvrdić, vodila Dubravka Bratuljić i Stanko Bonđa, novinari Bruno Perić, Željka Šaponja, Marko Štefelić, Dragana Šmitran, Nina Goleš, Ivan Barbarić, Lidija Galić, urednik Ana Marija Hrvojić, VD direktora programskih sadržaja Matija Trupinović. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba www.soundset.hr. Soundset danas. Vrijeme. Oblačno i djelomice maglovit bit će petak na kopnu, dok se na Jadranu očekuje sunčano vrijeme. Sredinom dana i u ostatku zemlje bi se trebalo razvedriti. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 13 na moru, dnevna od 5 na kopnu do 19 na Jadranu. Soundset danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Magla sporadično smanjuje vidljivost u Gorskom Kotaru, dok je zbog olujnih udara na autocesti Rijeka-Zagreb između Kikovice i Delnica u oba smjera moguć prolaz samo osobnim vozilima. Jak vjetar otežava promet i na autocesti A1 između tunela Sveti Rok i vijadukta Božići. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.